Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku. Ostanite s nama. Evo što donosimo. Prvi vikend 57. Vinkovačkih jeseni rezerviran je za najmlađe čuvare tradicijske baštine koji će se predstaviti na međužupanijskoj smotri dječjih folklornih skupina te dječjem mimohodu ulicama Vinkovaca. 13 vinkovačkih studenata angažirano je na poslovima u okviru pripreme uređenja grada Vinkovaca za Vinkovačke jeseni. S ciljem pomoći roditeljima potpisan sporazum kojim je otpočela provedba projekta Roditeljstvo u fokusu, čiji je nositelj udruga Agape iz Vinkovaca. Do kraja jeseni bit će zgotovljen projekt izgradnje nogometnog igrališta s umjetnom podlogom koji će služiti kao pomoćni teren Hrvatskom nogometnom klubu Cibalija. Vinkovčani s nestrpljenjem iščekuju početak 57. Vinkovačkih jeseni, koje će se nakon 2 godine pandemije održati bez ikakvih ograničavajućih mjera. Odbrojavanje je već započelo i svega nekoliko dana dijeli nas od početka najveće i najpoznatije manifestacije tradicijske kulture u ovome dijelu Europe. A prvi vikend već po tradiciji rezerviran je za najmlađe čuvare tradicijske baštine koji će se predstaviti na međužupanijskoj smotri dječjih folklornih skupina te u mimohodu u kojem će kroz grad na Bosutu prodefilirati 50 dječjih folklornih skupina. Detalje donosimo u idućim minutama. Nakon ovih 2 godina pandemijskih polako se sve vraća u normalu, tako i dječje Vinkovačke jeseni. Koje će ove godine biti bogate sudionicima, predstavit će se mali čuvari tradicije i običaja iz 19 županija u Hrvatskoj te grada Zagreba. Kako to već biva godinama, podmladak folkloraša posjetiteljima će se predstaviti najprije u subotu 10. rujna na međužupanijskoj smotri dječjih folklornih skupina. Gdje će nastupiti 11 dječjih folklornih skupina iz 10 županija, a kao predstavnik Vukovarsko-srijemske županije će nastupiti Kulturni centar Gatalinka. Program međužupanijske smotre započinje na Trgu Vinkovačkih jeseni u 20 sati. Kruna dječjih Vinkovačkih jeseni je mimohod ulicama grada koji će kroz Vinkovce prodefilirati dan kasnije. A u nedjelju u mimohodu će biti 50 dječjih folklornih skupina, znači 19 gostujući i ostatak naše dječje skupine iz naše županije. A svi oni proći će trasom kojom i inače mimohod ide, od gradske tržnice preko pješačke zone do Trga Vinkovačkih jeseni. I tom prilikom prikazat će pjesme, plesove i stare igre kraja iz kojeg dolaze, te kao i svake godine dostojno predstaviti svoj kud i svoju županiju. Nažalost, iz jedne županije nema ove godine predstavnika, riječ je o krajnjem jugu. Naime, ove godine u Vinkovce neće doći folkloraši iz Dubrovačko-neretvanske županije. Ta pandemija je odradila svoje i neke županije nisu uspjele organizirati, kao i ni naša. Znači, ni naša županijska smotra dječjih folklornih skupina nije održana, biti će održana sad za folklorne večeri u vrijeme Vinkovačkih jeseni. Znači, ispred odraslih skupina svaki dan će nastupiti po 3, 4 ili 5 dječje folklorne skupine. Nedjeljni mimohod dječjih skupina, raskošan, razigran i raspjevan, s bogato ukrašenim nošnjama i djecom koja marljivo cijele godine vježbaju kako bi se predstavila na Vinkovačkim jesenima. Praznik je za oči svakome tko se diči svojom povješću i tradicijom, tko je zaljubljenik u običaje i narodno ruho, u pjesme i plesove. Ići će na početku i ti mali jahači i male zaprege, biti će i male mažoretkinje, tako da ukupno negdje oko 3000 djece će proći u mimohodu. I tako u svijet odaslati lijepu razglednicu iz grada na Bosutu, jer vidjeti 3000 djece na jednome mjestu u vrijeme demografskog sloma Hrvatske nije mala stvar. Ipak i pandemija je kumovala odlascima djece iz Kudova, pa će se sada morati zasukati rukave kako bi ih se ponovno animiralo za bavljanje folklorom.
tim pandemijskim godinama oni su se prebacili na neke druge stvari koje su mogli u to vrijeme raditi, tako da je, nije bajna situacija u, ne samo kod nas u našoj županiji, nego u cijeloj Hrvatskoj sa tim podmlatkom, ali evo, polako se to vraća, a imat ćemo strpljenja kao i do sad da to kroz godine vratimo na staro. A Vinkovčani i njihovi gosti male čuvare tradicije pljeskom neka podrže na priredbama u predstojećem vikendu. A kako bi sve bilo spremno za 57. Vinkovačke jeseni, mnogi su zasukali rukave i prionuli poslu. Među njima i vinkovački studenti koji vrijeme do početka nove akademske godine provode radeći na jesenima. Posao je preko student servisa dobilo njih 13, 9 djevojaka i 4 mladića. Susreli su se danas s vinkovačkim gradonačelnikom Ivanom Bosančićem i njegovim zamjenikom Josipom Romićem. Raduje ih što su dobili posao baš za vrijeme jeseni, jer, kako su rekli neki od njih, jeseni su jedno od najljepših razdoblja u gradu na Bosutu. Razni zvukovi odzvanjali su i danas slavonskim sokakom. Valjalo je sve zgotoviti, jer gosti samo što nisu stigli u grad. Darija, Karla i Ana Barbara vinkovačke su studentice. Trenutačno preko student servisa zaposlene za vrijeme vinkovačkih jeseni. Uz njih radi još 6 djevojaka. Posao je, kažu, i više nego zanimljiv i lagan, a studentski džep će i podebljati. Brojimo majice za prodaju, pripremamo suvenire, pripremamo akreditacije, majice za nas radnike i eto. Posao nije težak? Pa nije. Zabavan je i jako smo se već sprijateljile međusobno. To je utoliko posao koji rade još ljepši za Karlu i jedan od do sada i najdražih, jer ovo joj nije prvi posao preko student servisa. Pa moj nije. Radila sam svašta do sad, ali ovaj mi je do sad najdraži. Iza Mirana, jednog od četvorice vinkovačkih studenata koji zajedno, rame uz rame, rade s djevojkama. Mi radimo ovaj, ajmo reći, teži dio posla, te tehnikaliju i fizikaliju, a one rade ovo uredski. Miran se nedavno vratio s Jadrana gdje je radio u sezoni. Kada je na studentskom servisu vidio da se traže studenti za posao na jesenima, ni trena nije dvojio. I prijavio se zašto ne, malo još dodatna zarada i pripomoć gradu. Vinkovačke jeseni ipak najpoznatija naša manifestacija i treba sudjelovati. Jer ovaj grad živi za jeseni i to razdoblje je, pojašnjava Miran, jedno od najljepših u godini. Mislim da su vinkovačke jeseni najljepše razdoblje za naš grad. Grad je najpuniji. Kad su vinkovačke, ova dva tjedna grad živi punim plućima. Što jeste cilj svih u lancu koji su zaduženi za organizaciju ove manifestacije, pa tako i angažiranje studenata na popratnim poslovima oko jeseni. Pa obratili smo se studentskom servisu jer smo imali potrebe za pomoći kod organizacije vinkovačkih jeseni, pošto svi znamo da je to naša najveća kulturna manifestacija u našem gradu. Nama se obratili studenti, na što im zahvaljujem, jer oni su danas budući čuvari naše kulturne baštine. Oni koji su zapravo budućnost ovoga grada, pa tako i ove manifestacije koja živi 57 godina. Stoga im se zahvaljujem, pohvaljujem, jer ovdje marljivo rade, ništa im je teško, a nama će biti puno lakše organizirati vinkovačke jeseni. Udruga Agape Bezuvjetna ljubav nositelj je projekta Roditeljstvo u fokusu, koji je danas i službeno započeo potpisom sporazuma s partnerom, gradom Vinkovcima i suradnicima na projektu Udrugom Mladi protiv gladi i Tehnološkim parkom Vinkovci. Cilj projekta je, ističu nositelji, omogućiti pomoć roditeljima u razvijanju i iskorištavanju dostupnih, stručnih, psiholoških i materijalnih sredstava kako bi pomogli sebi i svojoj djeci. S početkom rujna započeo je i projekt Roditeljstvo u fokusu, koji je, kako mu i naziv kaže, usmjeren prvenstveno na buduće roditelje.
Projekt u kojem smo osmislili da osim pripreme za porod i na trudnoću, našim roditeljima damo priliku, budućim roditeljima, da se pripremaju i sa ginekologom, da imaju psihološku pomoć od psihologa i nakon svog poroda da sa bebama dođu ponovo u našu udrugu. Gdje će im također na raspolaganju biti pomoć, savjet i podrška ističu i nositelji projekta, ali i predstavnici partnerske institucije grada Vinkovaca. Imaju pomoć od medicinskog rehabilitatora, odnosno terapijskog rehabilitatora koji će također biti u našoj udruzi u sklopu ovog projekta. Znači, zaokružili smo jednu pripremu od trudnoće do vrtića, kroz što sve naši mladi roditelji prolaze i da im damo jednu stručnu pomoć u tim najosjetljivijim nekom životu i nekim događajima. Svjesni smo da je danas roditeljstvo najzahtjevniji zadatak, a kroz ovaj projekt omogućili smo roditeljima određenu stručnu psihološku pomoć i dolazak do određenih materijalnih i nematerijalnih resursa kako za same roditelje, tako i za njihovu djecu. Tijekom provedbe projekta, koji je, ističe Romić, pravi dokaz dobre suradnje grada, gradskih ustanova i lokalnih udruga, planirano je kroz aktivnosti obuhvatiti minimalno 60 roditelja u dobi od 18 do 45 godina s područja grada Vinkovaca i Vukovarsko-srijemske županije, te određeni broj roditelja nižeg socioekonomskog statusa, a tu su iz udruge Agape u priču uključili udrugu Mladi protiv gladi. Jer nemaju svi mogućnost se pripremati i kroz udrugu smo Mladi protiv gladi hteli potaknuti sve mlade trudnice, sve one koje su slabijeg imovinskog stanja da dođu u udrugu i iskoriste ovu priliku da se pripreme i za roditeljstvo i za trudnoću i za porod. Iz udruge Agape ističu očekuju dobar odaziv. Udruga ima jako puno trudnica koje priprema i nadamo se da ćemo tako nastaviti i u ovom projektu. Čiji je suradnik i Tehnološki park Vinkovci, koji je projekt pripremio i prijavio, a aktivno će sudjelovati i u samoj provedbi, između ostalog i s organizacijom dvaju radionica usmjerenim mladim majkama. Te radionice će biti priređene na neke teme ravnopravnost, znači žena u poslovanju. Tako da ćemo govoriti o tim nekim mogućnostima kako mlada majka može i dalje imati svoju karijeru i biti uspješna i biti uspješna u poduzetništvu. Projekt Roditeljstvo u fokusu ukupne vrijednosti nešto više od 112.000 kuna, a najvećim dijelom su financiran. Središnji državni ured sufinancira projekt u iznosu od 81.000 kuna, a ostatak od 30.000 kuna financira grad putem doprinosa, odnosno zaposlenika gradske uprave koji će raditi na projektu kao voditelj projekta. Čije je trajanje inače predviđeno na godinu dana, odnosno do 31. kolovoza 2023. godine. U gradskoj vijećnici grada Vukovara upriličeno je javno predstavljanje akcijskog plana održivog energetskog razvoja i prilagodbe na klimatske promjene grada Vukovara. Izrada dokumenta sufinancirana je od strane Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, a cilj je kroz razne mjere ublažiti štetne utjecaje klimatskih promjena te poboljšati energetsku neovisnost. Glavni cilj plana je smanjiti emisiju stakleničkih plinova za čak 60%. Klimatske promjene vrlo su ozbiljna prijetnja, a ljudi su sve više svjesni njihovih štetnih posljedica. Rekordno visoke temperature, poplave, izostanak zima i snijega tamo gdje ih je prije bilo, mećave tamo gdje nikad prije nisu zabilježene. Klimatske promjene utječu na sve zemlje, na svim kontinentima i posljedica su čovjekovog djelovanja. Grad Vukovar je u suradnji sa nama izradio ovaj akcijski plan koji će donijeti 21 mjeru ublažavanja klimatskih promjena. Grad Vukovar većinu ovih mjera već provodi. Energetski se obnavljaju javne i stambene zgrade te zgrade komunalnih i uslužnih djelatnosti. Sve više se na javne zgrade postavljaju i solarni paneli. Akcijski plan koji je predstavljen javnosti obuhvaća sve važne mjere za ublažavanje posljedica klimatskih promjena, a izrada dokumenta sufinancirana je od strane Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Pa evo, grad Vukovar je jedan od 107 potpisnika sporazuma gradonačelnika za energiju i klimu.
sukladno tom sporazumu dužni smo izraditi akcijski plan energetske učinkovitosti i prilagodbe klimatskim promjenama. Evo danas imamo predstavljanje ovog plana. Jedna od mjera koja će uvelike utjecati na smanjenje emisije stakleničkih plinova odnosi se i na elektrifikaciju prometa, a obuhvaćeno je i poboljšanje javne rasvjete. To je jedan sveobuhvatni niz mjera koje smo donijeli u ovom akcijskom planu. Drugi paket mjera odnosi se na prilagodbu. Klimatske promjene sve veće posljedice ostavljaju na cijelo društvo, pa je učinjena i analiza u 4 sektora grada Vukovara. U sektoru zdravlja, poljoprivrede, turizma i vodoopskrbe analizirani su glavni rizici i prijetnje i donesene neke od mjera prilagodbe na klimatske promjene. To će biti prije svega sustavi navodnjavanja za poljoprivredu, zatim ozelenjavanje grada. Dosta popularna mjera je postavljanje zelenih krovova i kišnih vrtova. Glavni cilj akcijskog plana je smanjiti emisiju za čak 60% u odnosu na referentnu godinu. Svoje viđenje akcijskog plana i mišljenje o njemu mogu dati i građani. U tijeku je javno savjetovanje koje traje do kraja rujna, a u tom periodu građani nacrt plana mogu komentirati putem web stranice. Nakon što javno savjetovanje završi, akcijski plan trebalo bi usvojiti i gradsko vijeće, nakon čega kreće njegova provedba. Predstavnici vinkovačke gradske vlasti obišli su danas radove na izgradnji nogometnog igrališta s umjetnom podlogom, koje će služiti kao pomoćni teren Hrvatskom nogometnom klubu Cibalija. Radovi na prvom terenu s umjetnom podlogom stoje gotovo 2.300.000 kuna, a trebali bi biti završeni do kraja jeseni. Tereni su, pogotovo u nogometu, među najvažnijim elementima u stvaranju sportaša, a treniranje profesionalnog nogometa danas je gotovo nemoguće bez umjetnog terena. Želi li se ići u korak s vremenom i održati stare, ali stvoriti nove sportske talente, u moderan nogomet treba se i ulagati. Svjesni su to i iz grada Vinkovaca, stoga će potpuno nov pomoćni teren nogometnog kluba Cibalija biti od velike koristi svim generacijama. Ovo je, evo, prvi pravi umjetni teren koji će biti u Vinkovcima. Vjerujem da će doprinijeti i drugim klubovima, jer sigurno da će Cibalija naći načina da i njima pruži priliku da i oni, kada je to neophodno, ovdje otreniraju, da zajednički u stvari stvaramo neke nove sportaše, neke nove nogometaše koje će pronositi glas i jednu pozitivnu sportsku priču iz Vinkovaca. Prostori svih nogometnih terena nogometnog kluba Cibalije ističe gradonačelnik Bosančić, u vlasništvu su grada. Međutim, dani su na korištenje Cibaliji, koja će, vjeruje Bosančić, na najbolji mogući način rasporediti sve svoje selekcije, ali i druge klubove iz grada da koriste novi pomoćni teren kada će to biti najneophodnije. Ovaj isti umjetni teren će produžiti vrijeme u kojem naši nogometaši mogu prebiti u Vinkovcima, gdje se mogu pripremati, gdje će moći i u onim kišnim danima i onim danima u kojima je teško na ovim standardnim travnatim terenima trenirati, imat će priliku to odraditi ovdje u svome dvorištu. Gradonačelnik Bosančić iskazao je veliko zadovoljstvo napretkom projekta koji će, kako je naglasio, biti veliki zaokret za nogomet u Vinkovcima. Grad Vinkovci bio je dužan izrealizirati radove iskopa, podloge, drenaže i opreme, a Hrvatski nogometni savez donirat će granulat, umjetnu travu i postavu iste. Sami teren će biti vrijednosti preko 2 milijuna kuna, negdje 2.300.000 kuna. Biće napravljen na jedan moderan način u suradnji sa Hrvatskim nogometnim savezom, te siguran sam da, evo, vrlo brzo će ovdje stasati neki novi nogometaši, ne samo Cibalije, nego i drugih hrvatskih klubova, ali i naše reprezentacije. Za kraj recimo kako će izgradnja novog pomoćnog igrališta zasigurno doprinijeti boljoj kvaliteti i raznovrsnosti nogometnih treninga i provođenja sportskih programa, kao i povećanju broja djece koja bi se bavila sportom, s većom ponudom izvan nastavnih aktivnosti te razvoju i unapređenju tjelesnog zdravlja, kako kod djece, tako i kod onih nešto starijih. Novinarski divani održani na Šokačkom stanu uvertira su u početak jedne od najznačajnijih manifestacija tradicijske kulture. Predsjednik organizacijskog odbora i vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić upoznao je okupljene novinare i medijske djelatnike s brojnim događanjima u okviru 57. Vinkovačkih jeseni.
kad pokrije sve mukla tišina, nek se čuje žena, ostali zvoni, ne kaže sina, da još nas ima. Ugodna atmosfera na nekadašnjem Pikovom, a danas Šokačkom stanu, bila je prigoda za upoznati novinare s programom koji će kao svih proteklih godina vrijedno pratiti i izvještavati javnost o svim zbivanjima ovogodišnjih jeseni. I nadam se da evo, ćemo kroz sve ovo vrijeme pratiti na jedan objektivan način, da ćemo pružiti priliku onima koji u nekom trenutku možda nisu razmišljali doći na Vinkovačke jeseni, da ih dožive kroz vaše objektive, kroz vaše pisanje, kroz vaše kamere, kako bi odlučili se doći u Vinkovce, uživati u Vinkovačkim jesenima, uživati u tradicijskoj kulturi, uživati u onom zabavnom dijelu koji radimo. Šesti po redu novinarski divani kratak su predah uoči ovogodišnjih 57. Vinkovačkih jeseni. Prije nego li od 9. do 18. rujna potraje uobičajeni šušur koji prati jednu od najznačajnijih manifestacija tradicijske kulture u Hrvatskoj i prilika za zahvaliti medijima na suradnji. Prenijeti vijest o svemu onome što se zbiva u našem gradu je iznimno važno. Važno je da sve to vrijeme i kroz godinu vi podržavate Vinkovačke jeseni, da manifestacija raste i u medijskom prostoru, jer danas ako ljudi nisu jednostavno doživjeli i vidjeli u medijskom prostoru, teško da će i posjetiti samu manifestaciju. Na tome vam hvala. Članica organizacijskog odbora Marija Gerovac istaknula je kako pripreme ulaze u završnicu, kako bi sve lokacije od Bircuza i Vinskog šora do Slavonskog sokaka i drugih poprimile zamišljenu vizuru. Svi su se zaista ove godine potrudili da to bude u nekakvom slavonskom, odnosno jesenskom ozračju, tako da se nadam da će ovo biti jedne uspješne Vinkovačke jeseni. Naravno, prije toga pozivam i sve naše građane i sve one koji gledaju Plavu Vinkovačku i prate naše portale i medije da dođu na Vinkovačke jesene. Predsjednik organizacijskog odbora 57. Vinkovačkih jeseni, gradonačelnik Vinkovaca Ivan Bosančić, ovom prigodom zahvalio je i sponzorima koji su, kazao je, omogućili da jeseni budu sigurno najveća manifestacija u Lijepoj našoj. Ostaje, poručuju organizatori, pozvati sve u grad na Bosutu kako bi uživali u tradicijskoj kulturi, zabavnim sadržajima i gastronomiji po kojoj su Slavonija i Vinkovci nadaleko poznati. Na kraju dnevnika ostaje još podsjetnik na vijesti koje su obilježile dan. Prvi vikend 57. Vinkovačkih jeseni rezerviran je za najmlađe čuvare tradicijske baštine koji će se predstaviti na međužupanijskoj smotri dječjih folklornih skupina te dječjem mimohodu ulicama Vinkovaca. 13 vinkovačkih studenata angažirano je na poslovima u okviru pripreme uređenja grada Vinkovaca za Vinkovačke jeseni. S ciljem pomoći roditeljima potpisan sporazum kojim je otpočela provedba projekta Roditeljstvo u fokusu, čiji je nositelj udruga Agape iz Vinkovaca. Do kraja jeseni bit će zgotovljen projekt izgradnje nogometnog igrališta s umjetnom podlogom koji će služiti kao pomoćni teren Hrvatskom nogometnom klubu Cibalija. Hvala što ste i večeras bili s nama. Uz poziv da i u nastavku ove večeri, poštovani gledatelji, ostanete uz naš program. Do sutra. Doviđenja.